je to? Pokaži se. Ne boj se, draga. Neće boljeti. Zašto imaš tako velike zube? O ne, što se događa s mojim trbuhom? Bit ćeš najbolja majka za naše dijete. Stvarno tako misliš? Siguran sam u to. Nemaš pojma koliko te volim, Maja. I ja tebe volim, tajanstveni, zgodni, mišićavi strance. Maja, nepristojno je tako boljiti. Maja, probudi se, Maja. Seniorina Robert, moji dragi učenici. Upoznajte našeg novog kolegu iz razreda. Ovo je Miles. O, bog svima. On je tako cool i tajanstven. Nisam dovoljno dobra za njega. Miles je završio prošli semestar s savršenim ocjenama. Bio je kapetan školske nogometne ekipe, a jutros je spasio 3 mačića od čopora pasa lutalica. Zar nije tako, Miles? Da, sve je istina. Moj heroj. Kakav sam ja gubitnik? I također ima najčvršće mišiće koje sam ikad dotaknula. Dakle, tko će pomoć Milesu da se navikne na ovu novu školu? Nikada neću biti sretan. Bok. Nova sam ovdje. Možeš li mi pomoći? Uvijek se izgubim. U novim školama. Da, naravno. Je li ovo mjesto zauzeto? Ja sam Miles, ti. I hej, kako se zoveš? Jesi li dobro? Da, ja, sam Maja. Maja, kao pčela. Bok, Miles, ja sam Evelyn, predsjednica razreda. Možemo ostati nakon sata. Pokazat ću ti školu. Ne. Šteta. Što kažeš na zajednički ručak? Ne. Zar nisi gladan? Izgledaš malo blijedo. Osjećaš li se dobro? Ovdje je previše bučno. Želiš li prošetati nakon nastave? Da, naravno. Ja samo trebam nešto dati Alanu. Alane, Bog, idemo u šahovski klub neki drugi put. Danas ne mogu. Da, naravno. Što god ti odgovara. Hvala, ti si moj najbolji prijatelj. Opet sam propustio svoju priliku. Uf, bio sam tako blizu da priznam svoje osjećaje. Zašto je ljubav tako okrutna kada ću konačno biti sretan, ha? Glupa Maja, ona to ne zaslužuje. Ja zaslužujem Milesa. Ja. Pozlit će mi. Pa, takav je život. Ne, stvari će ići onako kako ja želim. Ali ona je stvarno sretna s njim. A ti? Jesi li sretan? Želiš li biti sretan? Kako? Nema ali. Moraš se boriti za svoju sreću. Moramo. Zar ne? Da. Da, upravo si, Evelyn. Znam. I također znam da trebamo plan. Koliko daleko si spreman ići zbog ljubavi? Ići ću do samog kraja. Pa dobro, možda nisi toliki luzer kao što sam mislila. Hajde, Alane, naprijed prema sretnom životu.
Biću sretan. Biću sretan. Biću sretan. A što je se... Maja, što nije u redu? Maja? Maja? Pa kako ti se sviđa naša škola? Znaš, moja obitelj se često seli. Novi gradovi, novi domovi, nova lica. Svaka škola se osjeća kao beskonačan hodnik, kao moj život. Razumijem. I moj život je beskonačan mračni hodnik. Svaki dan trula povrća lete na mene iz svakih vrata. Zašto se tako često seliš? Mama. Moja mama često ide na poslovna putovanja, selidbe gusak, a i sve te stvari. Znaš na što mislim? Da. Salata. Imao si malo salate na licu. Slušaj, Miles, vjeruješ li u vampire? Ne. To su samo glupe bajke za glupu djecu. U mom djetinjstvu nije bilo bajki. Bilo je samo boli. Žao mi je. Nisam te htio uzrujati. Nadam se da si sada dobro. Tako si hladan. Jesi li bolestan? Ja sam posebna. Liječnici kažu da mi srce kuca sporije od drugih. Evo, osjeti. Kao da uopće nemaš srce. Ponekad i ja to mislim. Oh, Miles, želiš osjetiti moj puls? Možda će ga tvoje srce čuti i htjeti brže kucati. Miles, što nije u redu s tobom? Moram sada ići kući. Jednog dana će naša srca sigurno kucati kao jedno. Imao si samo jedan zadatak. Dovesti kući neku jadnu djevojku do koje nikome nije stalo. Dovedi je kući da konačno možemo jesti. Ali ti ne mariš za svoju majku. Majko, ne razumiješ. Ovaj put nije tako jednostavno. Kada je to ikad bilo jednostavno, mi smo vampiri. Moramo preživjeti. Mora postojati drugi način. Plaći mi rijeku. Jednako si jadan kao i tvoj otac. Beskoristan, malen, slab. Ne govori tako o mom ocu. Napustio te je, ostavio te, a ti ga se usuđuješ braniti. Pokušavao je učiniti pravu stvar. Stvarno? Otkad je napuštanje obitelji zbog neke obične smrtnice ispravna stvar? To je ljubav. Nećeš razumjeti. Što ti znaš o ljubavi, nezahvalni dječače? Tata je otišao zbog tebe. Dao sam ti sve, apsolutno sve. Zar stvarno zaslužujem ovakvo ponašanje? Žao mi je, majko. Nisam te htio povrijediti. Nismo izabrali biti vampiri, ali jesmo vampiri. I stvarno moramo ubijati. Moj dragi dječače, mama je stvarno gladna. Nećeš ostaviti svoju majku gladnu, zar ne? Preživjet ćemo, obećavam. Sutra će biti večer. Do kraja dana morat će se mrziti. Da, gospođo. Danas će požaliti što su ikada išli u istu školu. Da, gospođo. I bit ćemo sretni. Da. Alan.
Stani! Smiri se! Trebamo bistru glavu i čvrst plan. Korak 1. Poniženje. Miles mora vidjeti da je Maja totalni gubitnik. Netko s kim je potpuno nepodnošljivo biti u blizini. Da vidimo kako našem tajanstvenom prijatelju odgovara juha od nasjeckanog češnjaka. Oprosti mi, moja Maja, ali ovo je za dobrobit naše buduće djece. Želiš li leći na krov i gledati oblake? Oh, Miles, volim oblake. Kako si znao? Korak 2. Razočaranje. Maja treba vidjeti da Miles nije tako cool kao što misli. Vampiri su kao i svi drugi. Pripremi se za... Miles, jesi li prdnuo? Mislila sam da si drugačiji. Kako sam ti mogla vjerovati? Svi dečki su isti. Maja, ovo nije ono što misliš. Sve što sam htio je dati ti ovaj jastuk za šale. To mi je stvarno posebno. Djed ga je jednom dao mojoj baki, a tata mojoj majci, a sada... Oh, Miles, ne govori više. I korak 3. Izdaja. Moramo pronaći Milesove najmračnije tajne u njegovom telefonu, najodvratnije istine. Srcolomac poput Milesa sigurno je imao 1.000.000 djevojaka, a Maja će saznati za svaku od njih. Maja će... Mama, odličan izbor, sine. Njena krv će nam trajati cijeli mjesec. Miles, bit ćemo tamo večeras. Čekaj nas. Čekaj nas. Znala sam da se nešto sumnjivo događa. Što ćemo sada? Što ćemo učiniti? Spasit ćemo jadno Janje od ovog dvoličnog Vuka i njegove lude mame. Oh, Maja! Moramo joj sve reći. Da. U redu. Maja, Miles nije onakav kakvim se čini. Da, on nešto skriva. Laže ti. Znam. Kakvi ste vi to detektive? Da, on je vampir i bit ćemo zajedno 1000 i 1000 godina. Ne, Maja. Žele te ubiti. Miles i njegova mama. Gledaj ovdje. Gledaj. Gadite mi se! Napokon sam bio sretan, ali vi ste morali sve pokvariti. Dobro, Evelyn, oduvijek si bila bezdušna vještica, ali ti, Alane, bio si mi kao brat. To je čak više od najboljeg prijatelja, ali danas sam vas oboje zauvijek izgubio. Volite, budalo. Tako je, stvarno te volim, Maja. Uf, dosta mi je vas oboje! To je to, odlazim. Moj dečko me čeka, a večeras upoznajem njegovu mamu i bit ćemo sretni, dok ćete vas dvoje umrijeti kao tužni, jadni, usamljeni gubitnici. Uf, to je to. Zbogom. Nema vremena za suze. Moramo je zaustaviti, bez obzira na sve. Oh, Miles. Jesi li dobro? Makni ruke s nje, ološu! Da, ti glupi, zgodni, mišićavi krvopio. Znamo sve. Miles, ignoriraj ih. Idemo kući. Slušaj, Miles, nije li ona malo previše jadna za tebe? Što ako se tvojoj mami ne svidi? Dušo, o čemu on priča? Maja, uvijek sam želio samo najbolje za tebe. Moraš mi vjerovati. U opasnosti si. Mislim da si ti jedini u opasnosti ovdje. I sada ona zna sve. Gotov si. Nije lijepo uzimati tuđe stvari, Alane. Sama si ovo prouzročila. Nadam se da si naučila ne gurati nos gdje mu nije mjesto. Alan, kako si? Jesi li dobro? Ovdje sam, s tobom sam. Sve je u redu. Ti čudovište. Ništa osobno, Evelyn. Samo želim biti sretan. Idemo, Miles. Tako mi je drago da je Miles napokon pronašao djevojku i to tako lijepu.
Vjerujem da nas prava ljubav čini boljima. Zar ne, Miles? Miles, jesi li dobro? O, Miles nije jeo tako dugo. Praktički umire od gladi. Da, majko. Bio je tako težak dan. Idem uzeti malo punča. Dušo, čime se bave tvoji roditelji? Mama i tata su umrli kad sam imao 5 godina, a sada živim s voljenom bakom koja rijetko izlazi iz kuće. O, to je divno, mislim, tako mi je žao, draga. O, pogledaj, evo Milesa. Počnimo? Draga Maja, moje slatko sočno janje, moja ukusna pogačice, moja jadna mala ribice. Majko, prestani. Oprosti. U svakom slučaju, Maja, ovo je za tebe. Ovaj punč je ukusan. Što se događa? Maja, žao mi je. Tako mi je žao. Napokon će jest! Bio si tako glup! Miles, što se događa? Miles, te prevario ti glupi gubitniče. Miles voli svoju mamu, on tebe ne voli. Jesi li stvarno mislila da bi netko tako zgodan i pametan kao Miles pao na tebe, ha? Kakva naivna mala budala! Je li to istina? Pa reci nešto! Miles, mislila sam da ćemo biti sretna vampirska obitelj. Bili smo tako dobri zajedno. Bio si samo još jedna večera, draga. Miles, kako si mogao? Izdajico, voljela sam te. Stvarno jesam. Što stojiš tamo, idiote? Ušutkaj je. Nitko da se ne pomakne. Makni svoje prljave ruke s nje, ti ružna stara zvijeri. Da, ili će ti ovi srebrni viljuške završiti u crijevima. Ona te iskorištava. Znam da nisi takav. Znam to. Ne znaš ništa o meni. Ne znaš ništa o njemu. On napokon shvati. Vampiri su stvoreni da ubijaju. Dobrota i ljubav su glupi snovi za smrtnike. Nestaj na put, počet ću s najvećim. Dobro sam. Oprosti mi, Maja. Sada stvarno razumijem. Vidim da to činiš. Oproštam ti, Miles. I mi smo to shvatili. To je prava ljubav. I ja sam to shvatio. Oprosti mi, Maja. Oprosti mi, Miles. I oprostite mi, djeco čija imena ne znam. Vaša ljubav mi je pokazala da postoji nešto važnije od ubijanja i gladi. Neću više ubijati. Majko, tako mi je drago da sada razumiješ. Volim te. Ja tebe volim. I mi vas oboje jako volimo. Ljubav je stvarno najbolja. Hej, ekipa! Wow, izgledaš nevjerojatno, Maja. Imamo malu najavu. Čestitamo.
sada naše srca kucaju kao jedno. I sada jedemo samo mrkve. Pa, kako ide? Čini se da je sjajno. Sviđa li ti se? U redu, prestat ćemo bušiti. Vrijeme je zalijepilo. Čudno je. Ne radi. Oh, moj mali pomagaču. Hvala ti puno, prijatelju. Pa, sada je puno bolje. Još malo ljepila ovdje. Lijepo. Pogledaj ovaj krov. Sve sam napravio u nekoliko minuta. Pogledaj, imaš 3 kata. Sviđa li se i tebi? Oh, što se dogodilo? Je li kuća uništena? Oh, kakva noćna mora. Quinton, tako si smiješan. Da, hoćeš li mi pomoći? O, tu je još jedan. Wow, to je puno ljepila. To je to. Selotejp. Da, molim, drži zid. Kuća je skoro gotova. Još jedna strana. Spremno. Jesam li majstor? Pa, što da kažem? Ruka mi je zapela. Želiš li mi pomoći? Povucimo zajedno. Uspjelo je. Tako si sladak. Nema veze. Što imamo ovdje? Plava boja? Razumijem, prijatelju. Obojiti ću cijelu kuću plavom bojom. To je puno boje. I moja kuća će biti ružičasta. Koristim ružičasti lak za nokte. Dodajem malo ovdje. Tako sam umorna, a kuća nije gotova. Quentine, tvoja kuća je skoro plava. Mislim da imam ideju. Što kažeš na divovsku bocu laka za nokte? Wow, ovo je puno bolje. Prekrivajući ga sa svih strana. I iznutra također. Pa, moja kuća je spremna. Pogledaj kako je lijepa. Sve je to za tebe, dušo. I ja tebe volim i stavit ću ovu naljepnicu točno na vrh. I ja, pa prijatelju, kako ti se sviđa? Što je tako smiješno? Ljudi, ne razumijem. Lev? Čemu se smiješ? Prekriven sam bojom. Da, trava ispred kuće je sjajna ideja. Tako si pametan. I imam ogradu spremnu za ovo dvorište. Je li lijepa? Reci mi. Također sam postavio ogradu. Izgleda baš sjajno. Imam ideju. Izrezat ću krug od kartona. Baš ovako. Sljedeće dodat ću malo tkanine. Lijepo. I eto ga. Pravim osnovu za trampolin. Stvarno se nadam da će uspjeti.
Još nekoliko detalja. Pa, mislim da radi. Želiš li ga isprobati? Hura! To je bila sjajna ideja. O, moj labubu je dosadno. Želiš li se ljuljati? Sad ću nešto smisliti. Točno. Može se napraviti od slamki. Lijepljenje svih dijelova zajedno. Spremno. Možeš uživati. Oh, to je preslatko. Odmah ovdje. Aha, i kod kuće si. O, da, pogledaj što imamo. U redu, da vidimo tko će biti cool. Napravit ću bazen s lopticama i stavit ću tobogan pored njega. Ispalo je odlično, zar ne? O, labubu, i meni se sviđa. O, što je to? Taj miris, fuj. Znaš što, stavit ću pjesak u svoju čarapu. Malo više. Aha. I imamo ovu vreću za sjedenje, također tepih, neke postere, neke police, televizor. Naravno, svima treba televizor i disko kugla. Što misliš? Sviđa mi se prva soba. Ovdje je tako super. Zanimljivo. Što bih trebao smisliti? Tako je. Dodati ću slike, zavjese, komodu, tepih u obliku srca. Dodajem još nekoliko detalja i naravno moramo biti sigurni da imamo prekrasnu rasvjetu. Hoćemo li isprobati Panama šešir i cijeli kostim? Ispalo je nevjerojatno, tako lijepo. Fino meso. O, što radiš? O, želiš jesti? Da razmislim. Znam, napravit ću stol. Od štapića za sladoled. Zatim ću ga obojiti u crveno. Jupi! Pa, mnogo bolje. Super, pogledaj sav ovaj dekor, podsjeća li te na nešto? Pa, prijatelju, možeš uživati u svom ručku. Voliš sodu, ha? Oh, ha? I moja kuhinja je skoro gotova. Već sam postavila sav namještaj. Labubu, gdje si? Labubu, ne, gdje, što je unutra? Već jedeš? Dobro napravljeno, ali izgubio sam te. Dođi k meni. Što ćemo napraviti u trećoj sobi? Prvo trebamo tapete, zatim krevet. Trebamo i stol s ogledalom, neke zavjese. A što je s naslonjačem? Što misliš, Labubu? Mislim da je... ne znam da je vrlo ugodno. Odmori se malo. Wow, imam krevet u obliku rakete.
Pa, imaš i računalni stol sa svim igrama. Laku noć, prijatelju. Soba je prekrasna. Ali moramo biti tihi. Naši Bog, ekipa. Što je ovo? Ukusno. I vjetar je osvježavajući. I što je to? Je vrlo zanimljivo. Bog svima, zabavimo se. Pa, suparniče. Što imamo ovdje? Ha? Nema ništa. A što je sa mnom? Kakva je ovo mačka? Postaje zanimljivo. Ima li nešto unutra? Što se događa? Ne znam. Pričekaj malo. Imam pravu mačku. I donijela mi je čokoladu? To je malo čudno. Fuj. Fuj, prekriveno je slinom. Mrzim to. Uf, ne gledaj. Pokušat ću ga otvoriti. Nije loše. Idemo zagristi. Ukusno je. Pogledaj, imam super čokoladicu. Ma nema veze. Wow, gdje je nestao? Britney! Što? Tišina svima. Promijenit ću to. Bog, ovdje sam. Hajdemo ga otvoriti. Wow, to je dobro. Što se događa? To je tako zabavno. Zabava kažeš? Eto, izvoli. Moram trčati. Vatra! Gdje je otišla? Izađi. Hej! Uhvaćen si. Ciljanje i pucanje. O ne! O čovječe! Prekriven sam čokoladom. Izgledaš dobro i ukusno. U redu, ovo je bilo jako zabavno. Stvarno mi se svidjelo. Lijepo. Ti si smiješan. Ajde. Hajdemo ga otvoriti. Kako ćemo ovo probati? Ne znam, ali moramo. Tako je bodljikavo. Super, u redu. Idi prvi. U redu! Ovo je neobičan kaktus, jer je jestiv i ukusan. Točno. Pa i ja imam nešto. Pričekaj malo. O da, oni. Ovo je tako zabavno. O čovječe, hajde! U redu, moj je red. Ali kako da to napravim? Bingo, imam super mač. Da, ja sam majstor u ovome. Ja. Što? Gotovo. Pokušajmo. Dodat ću to u ukusne rezance. Kako će ona ovo pojesti? Fuj! Da vidimo. Odlično je. Joj, da, definitivno je bolesna. Čekaj, mislim da je odvratno. Fuj, uf! O, čovječe!
Želiš li malo? Nema šans. Fuj! Britney, ja ću biti prva. Što je to? Trebalo si vidjeti svoje lice. Uf, otvori to. O, kakav miris. Probajmo to što prije. Wow, jako je ukusno. Pa, što bih onda trebao učiniti s ovim predmetom? Čekaj, mislim da znam. Napravimo malo magije. Wow! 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 Sad imam malo čokolade. O, da! Nevjerojatno! O, Kako je to učinio? super! Nevjerojatno je! Želim još! Britney. Da. O ne! Wow, daj to ovam. Sada je moje. Njami, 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 njami. Wow! Ljuta sam na tebe. Pričekaj malo. Da zavirim. Što je to? Čokoladni zubi. Pomoć? O, čekaj. Ruke gore. Pa, pokušat ću valjda. Čekaj. To je čokolada. Sviđa mi se. I evo mene. I ja želim malo. Makni ruke. Gdje je otišao? Tvoj je red. O, čovječe! To je grozno! Moram li to probati? Gdje sam ostavio svoje zube? Što, moji zubi? Vrati ih, ha? To je to, ne možeš ih uzeti. Ha! Netko je u nevolji. Hej! Onda ću otvoriti tvoje. Što, ha? Limun. U redu, pa počet ću. Da vidimo, imam dobar osjećaj. Da, to je čokoladna verzija. Čovječe, fino. Hajde, tvoj je red. Pa moram to učiniti, sjećam se. Jupi, definitivno nemaš sreće. O, stvarno? Gledaj, sad ću se pozabaviti ovim limunom. Kiselo je, ali moram sve pojesti. Moje lice! Super kiselo, pomoć! To je jako cool video. Oprostite, dajte to ovamo. Čovječe! To je bolje. Otvaram ga. Fuj! Smrdi. Nema veze. Sretnik sam. Hej, hello? Neću to jesti, ne. Pa, dobro. Moja čokoladna ribica. Hajde da probamo. Ukusno. Da, čekaj. Imam ideju. Bingo, napunit ću ovaj akvarij mlijekom. Sad umačem svoju ribu unutra. Malo magije. O da! Sada imamo čokoladno mlijeko.
Zašto ja dobijem odvratne stvari? Ne želim to jesti. To je grozno. Uf! O ne, stvarno ne mogu. O ne, hej, moraš... Što si učinio? Fuj! Čovječe, smrdi! Odvratno. Evo tvoje ribe, Britney. Smiješno sada?